Kvotu, ne? Kvotu trupaca. Ne, kvotu. Znaš, ovako, lokalno sam rekla, sad mi čak govore da... E, onda je došao znak iz županije. Ja velim, mi smo ovdje. Imamo rješenja kako i na koji način ćemo Hrvatsku izvući iz te krize. Imamo ljude koji to znaju, koji to mogu, koji to hoće, ali imamo i viziju i cilj kako to napraviti u najkraćem vremenu. Želim ovdje reći da ćemo drugačije, humanije oblikovati svijet rada, da partneri u svijetu rada se moraju dogovarati i planirati budućnost, a ne nadglasavati kao što je do sada bio slučaj. 5.12. počinje šansa za ovu zemlju. Počinje šansa za svakog građanina i građanku Hrvatske. To je ono što vam sigurno možemo pružiti, što vam možemo obećati. Dajemo šansu svakom čovjeku koji želi živjeti od svoga rada, svoje pameti, svojih ruku, svoga znanja. A to nam treba u ovoj zemlji. Ako Hrvatska danas, sad, ne odluči za promjene, ako ne da svoj glas snažnoj, politički uvjerljivoj, sa jakom legitimacijom, stručnoj i prije svega poštenoj vlasti, ona ne može iz ovog blata, ona ne može iz ove krize. Želimo jasan mandat za vođenje države. Ne trebamo mandat za autokraciju i za samovolju, jer u demokraciji samovolje nema. Trebamo mandat kao jasnu poruku građana da imamo pravo donositi odluke. A obećavam ovdje, od odluka bježati nećemo. Plan za nedjelju 4. prosinca, plan za taj dan je izađemo na izbore. Birajmo dobro, birajmo srcem i razumom, birajmo afirmativno, ne birajmo slučajno.